Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112, a mi se danas bavimo radarom i modovima radarskog presretanja na zrakoplovu F5E. F5E ima radar takozvanog pulsnog tipa, oznake AN-APQ-159. Kad se ovaj model zrakoplova pojavio početkom 70-ih, taj radar već tada više nije baš bio najnovija reč tehnike. Za razliku od modernijih pulsno-doplerskih tipova radara, on ima jednu prilično veliku manu, a ta je da ne može otkriti nisko leteće ciljeve, odnosno ne razlikuje ih u odnosu na odraze od tla. Znači može letiti, može otkriti u pravilu ciljeve koje lete na razini zrakoplova ili iznad. Kod pogleda dolje, tu je prilično ograničen. Što se tiče samog dometa, isto je dosta ograničen, maksimalan nekakav domet do kojeg može otkriti cilj u zraku je oko 40 nautičkih milja. Međutim, to se odnosi na velike zrakoplove kao što su teški bombarderi iz prednje hemisfere i koje lete na visine većoj od 5000 stopa. Ako je visina manja od 5000 stopa, onda taj domet pada na 24 milje. Kad govorimo o lovačkim zrakoplovima, znači te veličine iz prednje hemisfere otkriva ih između 10 i 17 nautičkih milja. Zahvaćanje cilja to je moguće negdje između 8,5 i 10 nautičkih milja. Ako pratimo mete iz stražnje hemisfere, to jest one koje se udaljavaju od nas, onda te vrijednosti još bitno padaju. Tako za bombardere iznose između 8 i 13 milja, za lovačke zrakoplove samo od 5 do 5,5 nautičkih milja. Akvizicija mete je iz stražnje hemisfere moguća između 4,5 i 10 nautičkih milja maksimalno. Radar skenira po azimutu, odnosno po horizontali 90 stupnjeva, 45 lijevo, 45 desno. Po vertikali, kad smo na najvećem dometu, najvećoj skali od 40 milja, onda samo 4 stupnja gore i dolje, a na manjim skalama 5,5 stupnjeva dolje i gore. To u osnovi znači da je traženje ovim radarom, a vrlo slično gledanju kroz slamku. Koje sve stvari moramo podesiti kada se bavimo presretanjem, to jest kada želimo presresti neki zrakoplov? Prvo, radar mora biti uključen, znači nalaziti se u ovom operational modu. Ovo je skala koju pratimo, može biti 40, 20, 10 ili 5 milje. Ovo ovdje je kotačić s pomoću kojeg možemo pomicati elevaciju radara, to jest usmjeravati ga gore ili dolje. S ovim bismo inače trebali usmjeravati kursor koji služi za zahvaćanje cilja. Ovo ovdje je tipka za samo zahvaćanje cilja. Možemo stisnuti na nju, a možemo koristiti recimo Enter na tipkovnici. Ovo je sam radarski ekran. Imamo tu nekakve okretne prekidače koji nisu osobito korisni jer u osnovi služe samo da bismo podešavali osvjetljenje raznih elemenata. Ovo je simbol horizonta, znači trenutno letimo ravno. Ova vertikalna linija ide lijevo-desno, ona simbolizira, to jest pokazuje u kojem smjeru je trenutno usmjerena antena, to jest kako ona pretražuje lijevo ili desno. Ova crtica ovdje nam pokazuje kako je radar usmjeren po vertikali. Trenutno je usmjeren otprilike u horizontali sa zrakoplovom. Možemo to mijenjati do 30 stupnjeva plus ili minus. A ovo su horizontalni stupnjevi, znači ako otkrijemo neku metu, pokazuje nam koliko stupnjeva je okrenuta od našeg nosa lijevo ili desno. Ovo su modovi ciljnika. Nas trenutno zanima ovaj prvi mod, MSL, odnosno missile. Postoje još i dva moda za gađanje topovima, o tome će biti riječi u nekom drugom videu. Još je bitno da ovaj prekidač ovdje bude u gornjem položaju, gun, missile and camera.
i da odaberemo ove dvije podvisne točke. To su točke na kojima su rakete, znači ove na vrhovima krila. Ovaj external stores mora biti na safe. Imamo još i volumen rakete, to ćemo sve da čuti kad otpustimo pauzu. Naime, kad aktiviramo rakete Sidewinder, onda one daju zvukovni signal koji znači da tragači na samim raketama pretražuju prostor ispred zrakoplova i zvuk se mijenja ako nešto otkriju. Evo ovo zujanje koje čujemo, to su rakete Sidewinder. Ono što mi sad pokušavamo je presresti MiG-23 koji se nalazi ispred nas. Ako pogledamo na mapi, ovo je naš zrakoplov, ovo smo mi, ovo ispred MiG-23. Tu možemo vidjeti visinu na kojoj leti, brzinu i smjer. Recimo da smo te podatke dobili od AVAX-a ili od nekog zemljarskog radara. Možemo s pomoću ovog rulera pa desnim gumbom vidjeti i koja je točna udaljena, znači trenutno je nekakvih 13 milja. Smjer je 357 stupnjeva. A sada smo otpustili radar, otpustili smo pauzu i vidimo kako radar skenira lijevo-desno. Ono što je zanimljivo je da mi već sada možemo vidjeti ispred sebe dim motora koji proizvodi MiG-23. Na radaru ga još ne vidimo, ali vidimo ga već vizualno. To dosta dobro ilustrira koliko je ovaj radar zapravo slabašan i koliko je pa ne osobito upotrebljiv. Imamo skalu radara koja je trenutno pokazana ovdje. Trenutno smo na 40 nautičkih milja. Skalu možemo mijenjati ili onim gumbom na lijevoj konzoli ili sa tipkama apostrof i plus na tipkovnici, to su ove koje se nalaze desno od nule. Sad smo smanjili na 20. Kad smo smanjili na 20, onda vidimo da se sad tu pokazuje kursor. Kursora možemo upravljati. Možemo upravljati tipkama zarez, točka, crtica ili č. Eventualno možemo programirati head na joysticku pa koristiti i njega. Kursor ne ide, u ovom slučaju ne ide više od polovice. Što znači da akvizicija cilja, odnosno zahvaćenje, zapravo nije moguće na više od 10 milje. Tipkama š i dž u kombinaciji sa desnim shiftom možemo mijenjati elevaciju. Odnosno nagib po vertikali. Evo sada vidimo da smo ga digli na 20 stupnjeva, to je ova crtica ovdje. Može ići maksimalno do 30 stupnjeva, znači desni shift i dž 30 stupnjeva. Ako ga usmjerimo 30 stupnjeva prema dolje, sada vidimo da se tu, da se tu nešto dogodilo, da se tu imamo odraze, ovo su zapravo odrazi od zemlje. I radar ga prikazuje kao nekakve kontakte, to jest puno nekakvih kontakata. Ako avion leti vrlo nisko, radar ga jednostavno ne može razaznati, on će se izgubiti tu unutar ovih svih kontakata na zemlji. Međutim, sada ćemo vratiti elevaciju na nulu. I ubrzat ćemo da bismo dosegli elga. Što se sada dogodilo? U ovom trenutku naš radar je otkrio metu. To je ovo ovdje. Vidimo da je to sad već vrlo, vrlo mala udaljenost, na skali od 20 milja, ona nam je vrlo blizu.
smanjit ćemo skalu na 10 milja. Znači vidimo da je sada isto na polovici, znači udaljenost je nešto preko 5 milja. Sada ćemo izmanivrirati kursor na metu i stisnuti Enter. No, akvizicija nije uspjela. Kada akvizicija uspije, onda će se ova tu vertikalna traka će se pomaknuti 20 stupnjeva u lijevo, a mi ćemo imati križić. Križić koji simbolizira sam cilj. Kada se ovo dogodi, ako akvizicija nije uspjela, onda stišćemo tipku R. Da bismo ponovo nastavili pretraživati i sada ćemo još jedan pokušati akvizicija. Evo, sada je akvizicija uspjela. Znači imamo cilj koji je ovdje i ovo je simbol radarske zrake, ona se sad fokusirala samo na taj cilj i usmjerila je svoju energiju na njega. Mi smo malo počeli propadati, u svakom slučaju moramo manevrirati tako da križiš dođe na sredinu. Sada imamo sljedeću situaciju. Čuli smo ovaj jednolični ton. To znači da tragači, infracrveni, odnosno toplinski tragači na sidewinderima vide metu. Sada nam se promijenio i ciljnik. Imamo sad tu neku simbologiju. Ovo ovdje, ovaj romb, označava da smo unutar dometa raketa sidewinder. Ovo ovdje je ukupna udaljenost od nas. Ovo bismo bili mi, ovo je maksimalna udaljenost koju radar može pratiti, a sad smo tu već blizu minimalne, prilično smo blizu. Kad smo u raketnom modu, onda ovaj tu polukrug predstavlja 60.000 stopa, odnosno nekakvih 15 milja. Sad smo već jako, jako blizu, unutar dometa. Ako se tu gore pojavi jedna točkica, to znači da smo preblizu. Ako se pojavi točkica ovdje dolje, to znači da vučemo previše G-a. Ako u trenutku ispaljivanja rakete vučemo više od 4 G-a, odnosno manevriramo oštro, onda se raketa ne može ispaliti. Te podatke također imamo i ovdje na radaru. Znači lock on. Meta je zahvaćena i in range u dometu. Ono što ćemo mi sada napraviti, trebam još samo reći jednu stvar, ovaj radar ne razaznaje prijatelja od neprijatelja, tako da prije nego što ispaljujemo raketu na cilj, bilo bi ga poučno vizualno identificirati, to jest potvrditi da se radi o neprijateljskom zrakoplovu. Mi sad ovdje znamo da je to MiG-23, ono što ćemo sada napraviti je ispalit ćemo rakete. Ispalit ćemo oba sidewindera za svaki slučaj. Bio pogodak. Međutim, treba napomenuti da je ovaj MiG-23 bio programiran tako da leti ravno i da ne reagira na nikakvu opasnost. Radi demonstracije. U suprotnom, u nekakvoj stvarnoj borbenoj situaciji, čim bismo mi zahvatili cilj radarom, avion kojeg smo zahvatili bi bio upozoren na njegovom prijemniku, na njegovom prijemniku radarskog upozorenja i znao bi da ga neko cilja i izveo bi nekakve manevre i obrambene, nekakve defanzivne manevre i mjere. Sada ćemo demonstrirati još jedan mod, to je takozvani Dogfight Missile mod. Vrlo je sličan ovome, samo se razlikuje u tome što meta bude zahvaćena automatski. Sada ćemo demonstrirati kako izgleda Dogfight Missile mod.
On se razlikuje od ovog običnog moda po tome što zahvaćanje cilja vrši automatski. Znači, automatski zahvatiti prvi cilj na kojeg naiđe, a koji se nalazi ispred nosa zrakoplova na udaljenosti između 500 i 5600 stopa. Ono što mi sada radimo je isto kao i prethodni put. Slijedimo MiG-23 koji leti ispred nas. Evo ga, tamo je desno. Evo ga, sada smo otkrili cilj, znači nalazi se točno ispred nas. Ono što ćemo sada napraviti je stisnut ćemo tipku 5, čime ćemo ući u dogfight mod i sustav bi automatski trebao zahvatiti cilj. Evo ga, akvizicija je uspjela. Sada također vidimo ovaj križić u sredini koji predstavlja metu. Indikator radarskog snopa je fokusiran ravno, to jest pomaknuti u lijevo radi preglednosti i na ciljniku vidimo udaljenost. Još uvijek smo relativno daleko, kada dođemo ovdje negdje onda će se pojaviti ovaj dijamantić i signalizirat će nam da smo u dometu za ispaljivanje Sidewindera. Sidewinder sada već vide metu svojim tragačima, infracrvenim glavama. U dometu smo, prva raketa, druga raketa. Koliko je to zapravo kratki domet i kratka udaljenost, imamo vrlo malo vremena za reakciju. Presretanje je jedna dosta precizna stvar. I zapravo u ovom slučaju možda će nam čak biti korisnije vizualno otkriti cilj. A radar služi samo kao nekakvo pomoćno sredstvo za mjerenje udaljenosti koje će nam reći da smo u parametru za lansiranje. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče radara i akvizicije meta i presjetanja. Ostali su nam još modovi za borbu zrak-zrak topovima i borba zrak-zrak raketama bez upotrebe radara. Pratite nas i dalje, vidimo se u sljedećim nastavcima.